Ovo tradicionalno jelo kontinentalnog dijela Hrvatske lako se priprema, ali ne treba ga miješati sa srodnim gulašem. Radi se ovako. Luk na masti pirjati dok potpuno ne uvene. Dodati meso narezano na kockice i svinjske nogice, koje će kasnije dati potrebnu gustoću. Pustiti da meso pusti sok, pa dodati papriku, lovorov list, posoliti, popapriti i sve obilno zaliti vodom. Običaj je da se voda više ne dodaje. Pustiti da se kuha sat i pol, kada stavljate pasiranu rajčicu i peperone, a nakon dodatnih pola sata ulijevate i vino. Sada dodajete krumpir narezan na kockice, kuha se sljedećih pola sata, a za to vrijeme umiješajte gusto tijesto, nešto gušće nego za palačinke, od brašna, vode i soli. Žilicom tijesto stavljajte u kotlić i kuhajte još 5 do 10 minuta i čobanac može na stol. Narežite još kruh, ako imate pogaču, savršenstvo je tu.